Cijenjeni gledalci televizije 5, assalamu alaikum. Dobro nam došli u još jedno druženje u okviru serijala Islam i život. U ovoj emisiji govorit ćemo o temi Allah nikoga ne zadužuje preko njegovih mogućnosti. Naš gost je naš uvaženi Alim, magistar Alio Efendija Cikotić. Assalamu alaikum, Alio Efendija, dobro nam došli. Alaikum, assalamu, rahmatullah, U dobro vas našao i selam vama i svim našim dragim gledalcima. Evo, već ste se na neki način udomačili u ovom našem serijalu. Hvala Allahu, nalazimo jako važne teme, razgovaramo o njima i evo, ja vam se još jedanput zahvaljujem što ste izvojili svoje vrijeme. Da ne gubimo vrijeme u ovoj emisiji, svakako nam je dragocino da nam svoje savjete uputite. Ja ću krenuti sa citiranjem a, jednog ajeta, a to je 286. ajet sura El Bekare. Allah uzvišeni kaže, Allah nijednu osobu ne opterećuje preko mogućnosti njene njoj u korist pripada ono što je stekla. Gospodaru naš, ne uzmi nam u grijeh ako zaboravimo ili nehotice pogriješimo. Gospodaru naš, ne tovari na nas breme kao što si ga natovario na one prije nas. Gospodaru naš, ne opterećuj nas onim zašto nemamo snage. Ti preko grijeha nam pređi, oprosti nam i smiluj nam se. Ti si gospodar naš, pa pomozi nas protiv naroda koji ne vjeruje. Aljo, evo, možemo Aljo Fendi reći na samom početku ovog ajeta da Allah uzvišeni, kao što kaže, da nijednu osobu neće opteretiti preko njenih mogućnosti. Koja je mudrost ovih kuranskih riječi i šta to u praktičnom smislu znači? Da li je to veliko olakšanje i skidanje velikog tereta sa ljudi? Uzvišeni Allah je stvorio čovjeka u najljepšem obliku. I uzvišeni Allah je taj koji nas najbolje poznaje. Zna i naše pozitivne i negativne strane, zna naše vrline, ali zna i naše nedostatke i naše mahane. I ono što je lijepo jeste da svakodnevno učimo ove kuranske ajete sa kraja sure El Bekare ili poznato u našem narodu ovo Ašere Lillahi i ova dakle tri posljednja ajeta sure El Bekare da bi na taj način svakodnevno se podsjećali da sve pripada uzvišnom Allahu, dakle da je Allah taj koji je vlasnik i našeg života i naše smrti, da je Allah taj koji nam daje sve što je potrebno za život na ovom svijetu, ali da je vrlo bitno da znamo da nas Allah nikada neće opteretiti iznad naših mogućnosti. Dakle s obzirom da nas Allah najbolje poznaje, Allah nam ništa u vjeri nije propisao što je teško i nemoguće dakle izvršiti neće nas opteretiti ničim što je iznad naših mogućnosti i da se svako od nas treba potruditi da maksimalno izvršava svoje obaveze jer dok smo na ovom svijetu trebamo urediti tri relacije odnosa dakle odnos prema Allahu odnos prema sebi i odnos prema ljudima sa kojima dijelimo svakodnevnicu, dakle, život na, na ovome svijetu. Tako da u ovom Kuranskom ajetu dobijamo jasn, jasnu uh, informaciju i naputak, dakle da Allah nas nikada neće opteretiti iznad naših mogućnosti i sve što nam je propisao, propisao je radi našeg dobra. Vrlo je to interesantno. Dakle, sve što je dobro za nas, to nam je Allah učinio halalom, sve je dozvoljeno. Ono što je štetno po nas, Allah nam je to zabranio, opet radi našeg dobra. I tu samo insan onda treba da prati i da gleda kako i na koji način se ponaša i obhodi prema svim darovima sa kojima ga uzvišeni Allah daruje. Da li smo na blagodatima zahvalni, da li ih primjećujemo, da li više zahvaljujemo ili kukamo jer ako gledamo s pozitivne strane, da sve što nam je Allah dao, dakle da je to za naše dobro, da onda možemo kroz to s Allahovom pomoći shvatiti da i ono što nemamo, to je možda opet radi našeg dobra. Nekada čovjek žudi za nečim da, da to postigne, međutim na kraju kad to postigne vidi da baš u tome i nije bio hajr. Nekada nešto ne volimo, ali nakon izvjesnog vremena shvatimo da je baš u tome bio hajde, da nas je to motivisalo da se borimo u životu, da shvatimo vrijednost određenih stvari, da, da onda to i postignemo. I onda nam vidite Allah kad kaže laju yukellifu Allahu nefsenila leha ma sebet. Svakome pripada ono što je zaradio. Ali isto tako i e, protiv nas će biti e, svjedok ono što ne budemo uradili, a bili smo dužni da, da učinimo. Dakle, sve što radimo, radimo sebi u korist ili sebi na, na štetu. I onda, nakon toga, vidite, e, e, uzvišeni Allah nas usmjerava da ga u dovi molimo. Rabbena, latu ahidna, gospodaru, nemoj nas kazniti nesina ako zaboravimo, eu ahtana ili ako pogriješimo. Allahoposlanik, a.s. je podučio nas da Allah uzvišeni je oprostio ono što se nehotično uradi. Dakle, ono što greškom učinimo, nenamjerno, nego doista nenamjerno, nehotično, dakle, pogriješimo. Ili, ono što zaboravimo i zaborava, dakle, nismo propustimo nešto samo zato što smo zaboravili, ne da, da smo namjerno to ona izostavili, nego samo zato što smo zaboravili i u Hadisu je spominje još treća stvar, ono što budemo natjerani na silu da uradimo. Dakle, to se neće pisati u grije ono što dakle nehotično pogriješimo, ono što zaboravimo i ono što nasilu budemo natjerani da, da učinimo. Ovo je dakle velika stvar koju trebamo svakodnevno imati na umu. Pogledajte milosti našeg stvoritelja. Doista imamo Stvoritelja, Gospodara koji je od svih milosnih najmilostiviji i on je i poslao Muhameda sallallahu alejhi ve sellem rahmetan lil kao milost svjetovima. I zato vidite iz milosti i prema Muhamedu sallallahu alejhi ve sellem, i prema njegovom ummetu. Allah nas neće kazniti za ono što nehotično pogriješimo i zaborava i što budemo na silu natjerani da učinimo. Evo dok ste govorili, zaista naopalo na mi je primjer iz vremena poslanika Salolahu Ali i Ashaba kada su ih mušici u putu susreli tako iz, na putu iz Meke u Medinu pa su zatražili od njih da zanijekaju Allah Đošanu i poslanika Muhameda Salolahu Ali to je da izađu iz Islama. Jedan od njih to je odmah odbio, nije htio prihvatiti njega, su sasvijekli sabljom, ubili su ga, a drugi je ipak a, to uradio da bi spasio glavu. On je zabrinut došao poslije poslaniku, njega su pustili, živ je bio i tako kao što znate. Međutim, poslanik Ali Sjela mi je rekao da je ovaj koji je tamo stradao, da je on šehid, a ovaj ovom drugom je oprošten, jer to nije namjenski uradio. Dakle, još jedna važna činjenica to je da Allah Jošanu u nas ne zadužuje preko naših mogućnosti. Tako ako se sjetimo i prvih šehida, dakle Sumeja i Jasir nisu htjeli se odreći Islama i oni su ostali stameni i čvrsti, iako su mučeni a i to je sve gledao njihov sin Ammar, Ammar ibn Jasir. E, oni su preselili kao šehidi, a Ammar je ipak zanijekao jezikom i oslobođenje, međutim nije to zanijekao srcem. I to je poslanik sa selem upravo kazao, dakle, isti je primjer, dakle, da ovi su šehidi, a Amar je, dakle, neće mu to biti grijeh, zato što, što je to samo jezikom izgovorio da bi život spasio, ali on je i dalje ostao kao, kao vjernik. Tako je, još jedan jako lijep primjer. Da. U nastavku ovog ajeta kojeg sam poručio na početku, pročitao na bosanskom jeziku, Allah uzvišeni poručuje, Gospodaru naš ne uzmi nam u grijeh ako zaboravimo ili nehotice i pogriješimo. Možete li nam ove riječi protumačiti? Dakle, to smo sad povezali i kazali u ovom dijelu. Dakle, da čovjek je biće zaborava i da e, zaborav nekada može biti blagodat, a nekada može biti i veliki nedos, nedostatak. E, s jedne strane, kad bismo sve pamtili u životu, šta nam se dogodi od tuge, brige, neizvjesnosti, ružnih trenutaka. E, ne daj Bože, ne bi mogao biti ži, moguć život čovjeku, dakle, kad bi stalno e, svježe pamtio sve ono što, što mu se dešava. Međutim, e, isto tako, e, nekada čovjek zaboravi obaveze koje ima prema uzvišnom Allahu i obaveze koje ima prema sebi i koje ima prema drugim ljudima. E, zato e, vidite, e, mi od Allaha u dovi molimo nemoj nas kazniti za ono što nehotično i zaborava dakle učinimo i zato je to i poslanik Alijesan potvrdio dakle, da, da je Allah iz milosti svoje učinio dakle da, da neće kazniti onoga ako nešto nehotično nenamjerno dakle ne sa, sa ciljanom željom da, da nešto uradi kao kao grijeh nego izaborava i zaborava nehotično i onda drugo je ako zaboravi i da, da su to dijelovi koji u stvari neće biti upisani u u grije ali ono što je i na kraju ovo treće što je poslanik sa kazao dakle i ono što budemo na silu natjerani da, da učinimo tako da da je dova najmoćnije oružje vjernika mi trebamo svakodnevno od Allaha moliti da nas sačuva od svega onoga što može biti sebebom naše propasti Dakle, s jedne strane, mi koliko god se trudili, opet ćemo pogriješiti. Allah nas je učinio kao bića koja neminovno griješe, ali je poslanik sa rekao da su najbolji griješnici oni koji se puno kaju. Dakle, da svakodnevno od Allaha molimo da nam oprosti grijehe i to ćemo vidjeti u nastavku ovog ajeta, da upravo va'afu anna, lana, Warhamna. Wa'afu anna znači Allahu oprosti nam one grijehe koje prema tebi činimo. Dakle, ono što je između nas i tebe, gospodaru, molimo te da nam oprostiš. Wa'afir lena i oprosti nam i ono što je između nas i tvojih robova, dakle što je između nas i drugih ljudi, nemoj nas Allahu osramotiti pred drugim ljudima. Nemoj drugim ljudima pokazati naše grijehe, naše mahane i, i naše nedostatke. Dakle, da e, u, u našim e, dovama od Allaha iskreno molimo da e, s jedne strane naš odnos prema Allahu prije svega bude potpuno iskren i u Allahove milosti, kad bismo mi pred Allaha došli sa brdima, e, sa grijesima koji su veliki kao brda, e, opet je u Allahove milosti da On to sve za svoje iskrene robove, da će im sve to oprostiti. E, isto tako, Ukoliko smo napravili određene nedostatke u ponašanju i ophođenju prema ljudima, vidite ti odnosi ono što je između nas je Allaha i Allaha je milosti, ali ono što je između nas i ljudi to se ne oprašta, duh se ne oprašta i naše dakle moralne i materijalne obaveze prema drugima će se morati podmiriti. Ali ono što u ovoj dovi mi od Allaha tražimo, fir lena, jeste da Allah pokrije naše nedostatke i da našu sramotu i naše nedostatke ne prikazuje drugim ljudima. Da puno znači kad Allah nekoga sačuva i, i zakloni, da ne bude osramoćen niti na dunjalu, niti na, na ahiretu. Dakle, svi mi imamo nedostatke ali e, naša dova jeste da ti nedostaci da ih Allah pokrije, jer On je od svih milosnih, najmilostiviji On jedini oprašta, Allah oprašta onome ko traži oprost, Allah upućuje na pravi put onoga ono ko traži uputu dakle, o, ovaj kuranski ajet nas upravo usmjerava na našu aktivnu ulogu da, da znamo, dakle, da koliko god se trudili, mi smo i bića zaborava i mi smo bića koja neminovno griješi, ali da od Allaha molimo da nas ne kazni za ono što uradimo a i zaborava ili ono što nehotično pogriješimo i ono što dakle budemo primorani da, da uradimo ne svojom voljom, Allah će iz milosti svoje to Otkloniti od nas i zaštititi nas od, od svega toga Ali stalno treba da, da ga molimo da nam oprosti Dakle i ono što je između nas i njega I ovaj dio našeg odnosa prema ljudima I na, u trećem dijelu kažemo na, I smiluj nam se Bez Allahove milosti bez uh, la hawla wa la illa billah nema snage niti moći bez Allahove pomoći. Dakle, ako nam se Allah ne smiluje i ako nam ne oprosti, mi ćemo biti sigurno izgubljeni. Dakle, mi uh, u svom svakodnevnom životu, to je u stvari i, i poenta uh, da trebamo voditi računa da svaki dan, Vidite, prije odlaska na spavanje lijepo bi bilo da ovaj ajet učimo i da o njemu razmišljamo. U toku, dakle, jutra kad, kad tek počinjemo sa dnevnim aktivnostima da znamo, mi ćemo, dakle, jer imamo svakodnevno obaveze i prema Allahu, i prema drugim ljudima, i prema sebi. Najvažnije je da u svemu tome nađemo balans. I ništa ne smije biti na uštrb drugoga. Dakle, naše obaveze prema Allahu ne sprečavaju nas da izvršimo i obaveze prema ljudima sa kojima živimo, dakle, prema svojoj porodici, prema svojoj rodbini, komšijama, prema poslu na, na kojem radimo, a niti obaveze koje imamo prema samima sebi u smislu da svoje tijelo trebamo i odmoriti, da je trebamo nahraniti, očistiti i sve ono što, što trebamo od obaveza prema sebi dakle, uraditi. Tako da taj balans sve te tri relacije odnosa, to je ta mudrost kojoj teže svi vjernici i blago onome ko pronađe tu zlatnu sredinu da svakome da njegov hak i da se potrudi da u svakom danu ispuni svoje obaveze i prema Allahu i prema drugima i prema samome sebi. Naravno, svi težimo toj umjerenosti, tom balansu i nadamo se da ćemo ga ako Bog da je postići. Ali, Fendija, mi ćemo sada kratko predahnuti i naravno nastavit ćemo ovaj razgovor. Poštovani gledalci televizije 5, pratite serijal Islam i život. Naš gost je magistar Aljo Efendija a govorimo o temi Allah ne zadužuje nikoga preko njegovih mogućnosti. Vrlo brzo se vraćamo u ovu emisiju, a vi ostanite uz program televizije 5. Vraćamo se ponovo poštovani gledalci u serijal Islam i život. Ovo je emisija u kojoj govorimo o temi Allah ne zadužuje nikoga preko njegovih mogućnosti. Sa nama u društvu je naš uvaženi Ali Magistar ali Efendija Cikotić. Aljo Efendija, evo, ajet u kojem smo, kojeg smo citirali na početku emisije, u kojoj smo, li možemo reći, pola već protumačili u prvom dijelu, u nastavku govori na neki način o nama, to jest o našem umetu i o narodima prije nas. Allah uzvišeni kaže, gospodaru naš ne tovari na nas breme, kao što si ga natovario na one prije nas. Koje je to Ali Efendija breme i teret za koje molimo Allah da, da, da nas sačuva i koji to teret nose prijašnji narodi? U svim generacijama na ovome svijetu Allah je dao određene obaveze koje su trebali da, da ispune. I naravno kada razmišljamo o načinu života koji je i u uslovima života koji su bili na primjer kod naših očeva, naših djedova ili naših pradjedova i vremena u kome mi danas živimo, primjećujemo da je razlika u, u načinu života, u uslovima i za stanovanje i kvaliteta puteva, prevoznih sredstava i svega onoga što, što imamo. Međutim, potreba duše je i tada i sada ista. Dakle ovaj dio materijalnih uslova za za život se razlikuje sada u odnosu na neko vrijeme koje je bilo prije i narodi svi imali su svoje izazove Svako vrijeme ima svoje breme, svaki narod, svaka generacija ima svoje izazove e, i u e, narodima, dakle, koji, kod poslanika prije ummeta Muhameda sallallahu alihi veselem, kada se sjetimo Nuhovog naroda ili Ibrahimovog ili Lutovog, ili, dakle, svi narodi su imali, e, narod Musa alihi selama, svaki narod je imao svoj izazov neko je imao dakle izazov da su bili roblje kod faraona neko je imao izazov dakle, sa sa idolopoklonstvom sa, sa nečim što što je bio izazov njihovog vremena i mi od Allaha molimo da na nas ne tovari teret koji je tovario narodima prije nas dakle da nas ne tovari nečim što mi nećemo moći podnijeti ili da nas ne tovari i onim što je teško, što ćemo možda podnijeti, ali sa izuzetno velikim naporom i, i sa velikim teretom. I ovdje dolazi do izražaja koliko je važna naša doba. Dakle, da mi sad kad se sjetimo koliko su naši preci imali izazova na ovim prostorima na Brdovitom Balkanu, koliko, je, koliko su to bila teška i vremenita vremena. Ali evo i mi sad kao generacija nosimo isto određene izazove i veliki teret. Sad je brzina života, dakle tempo vrlo jak, tehnologija je uznapredovala ali je uzrokovala da smo se poprilično udaljili jedni od, od drugih sad je poprilično veliki teret kako i na koji način držati svoju porodicu na okupu kako i na koji način svu tu komunikaciju unutar porodice držati na jednom zavidnom i potrebnom nivou, kako i na koji način ne izgubiti vezu sa svojim stvoriteljem i gospodarom, kako ne izostaviti i ne izgubiti vezu dakle, i sa ljudima sa kojima živimo, jer sad u mnogim zgradama ljudi stanuju u istoj zgradi, ali se međusobno ne poznaju. Oni jesu fizički blizu jedni drugih, ali su njihove duše udaljene jedni, jedni od drugih. Tako da svaka generacija ima svoje izazove, a mi od Allaha molimo da nas ne optereti onim teretom koji ne daj Bože može biti sebebom da nas slomi, da nas uništi, da nas učini od onih koji nisu bili sposobni da, da nose taj izazov. Koliko god se mi nekada osjećali snažnim, koliko god nekada mislili da možemo nositi e, određeni teret, tek kad budemo iskušani, e, ko bude iskušan e, po pitanju zdravlja. Ima ljudi koji su mislili, ma šta je to, ako se i razbolim, ja ću to podnijeti. Međutim, nakon saobraćene nesreće, onaj ko ostane bez određenog dijela tijela, na primjer koji izgubi nogu ili ruku, ko ostane bez određenog dijela tijela nakon operacije, bez bubrega ili bez nečega što, što, ipak mu onda poremeti, tek onda vidi koliko je to daleko teže funkcionirati. Imam jednog prijatelja koji im očni kapak pada, taj mišić koji podiže kapak ne, ne funkcionira. Kaže koliko mu to pravi problem, a nama se čini šta je to onaj to je sasvim i ne razmišljamo kad trepćemo da je, čini nam se da, da je to sve nekako e, normalno e, shvatljivo i da e, međutim ne onaj, ovo je baš pokazatelj koliko tek kad budemo iskušani nečim onda dođe do izražaja da li smo jaki ili, ili ne i koliko smo jaki. Zato ne trebamo priželjkivati da, da budemo iskušani nego vidite ovdje je smjernica od uzvišnog stvoritelja da ga molimo da nas ne tovari teretom koji ne možemo nositi i koji je tovario narode prije nas, jer znamo da su mnogi narodi ipak pokazali svoju slabost i da nisu u iskušenjima bili strpljivi i ustrajni i da nisu na kraju mnogi došli do željenog cilja i da nisu uspješno prošli svoj dunjaločki ispit. Tako da, da i mi, pošto smo slabašna bića, pošto imamo svi određene nedostatke, trebamo od Allaha moliti svakodnevno da nas sačuva od teških velikih iskušenja, od teških tereta koje ne možemo nositi, jer Allah nas najbolje poznaje i Allah zna koliko i svakoga od nas iskušava prema stepenu našeg imana. To je vrlo interesantno, dakle vi imate određene ljude koje Allah stavio na velika iskušenja, ali oni to tako strpljivo podnose. Ali je to znak da su oni stvarno izgrađeni u čvrste vjernike. Da su to baš osobe sa jakim imanom, jakim osloncem na Allah. A imate ljude koje dok malo kako iskušenje zadesi, ne uzubila oni vrište to plaču tako im teško to pada ali je znak da još uvijek nisu nisu odgojeni. U svakom slučaju dakle ovo je nešto što što trebamo svakodnevno imi učiti da nas Allah ne optereti teretom koji ne možemo nositi i da nas ne optereti e, dakle ono što, sa čime je optereti narode prije nas jer se je pokazalo kako i na koji način su se svi oni obhodili a evo i mi u, u našem vremenu to primjećujemo e, u našem okruženju, u našoj sredini kako se ljudi različito razšto ponašaju od onih koji nas zadive svojom strpljivošću, svojom ustrajnošću, dobru, svojom, svojim zalaganjem kada budu iskušani da, da, se trude maksimalno da od Allaha mole da, da im podari hajli izlaz do onih koje te situacije slome jer nažalost evo što se dogodi da, da neko izvrši samoubistvo ili dakle, to, jer osobe nisu bile dovoljno jake učinilo im se u tom trenutku da je to jedini izlaz a znamo da samoubica, osoba koja izvrši suicid, da će biti vječno u vatri ako je to učinila pri punoj svijesti. Dakle, da je to samostalna odluka jer Allah je taj koji nam daje život i Allah je taj koji nam određuje smrt i niko nema pravo da sebi oduzme život mimo Allahove odredbe. Dakle, da se potrudimo ipak da budemo strpljivi jer uvijek nakon noći koliko god da je duga dolazi zora. Koliko god kiša dugo padala, opet će sunce, ako Bog, da ugrijet. Koliko god je teško sada, Allah će dati nakon poteškoće i olakšanje i nakon teške situacije i izlazi iz te situacije, samo treba doista biti strpljiv i ustrajan u, u, u činjenju dobra i ustrajan i iskren u dovama, jer e, ovdje je dakle, pokazatelj koliko nam je dova vrlo bitna i važna. Tako je, ali Efendija, ovaj kuranski hajti Surel Bekare, na neki način završava slično kao i što počinje traženjem od Allaha da nas ne opterećuje s onim što nemamo snage, uz dovu da nam Allah oprosti i da nas sačuva od naroda koji ne vjeruje. Ovaj ajet je, možemo reći, kompletan u nekoj formi dove i potrebno ga je svakako tako i učiti. Možete li nam na kraju ove naše emisije evo, protumačiti završne riječi ovog ajeta? Šta nam Allah Đalšanhu poručuje na kraju i kako trebamo da se odnosimo prema ovom ajetu i naravno svim ostalim časnom Kur'anu. Uzvišeni Allah je dao čovjeku sve što je potrebno za život na Dunjaluku i pošto je učinio čovjeka namjesnikom na zemlji, dao mu je i zaduženja. Allaho poslanik wasalam, nam je kazao budi svjestan Allaha ili boj se Allaha gdje god da si. Ittaqillaha hajthuma kunti u i se jetel hasenete temhuha i nakon lošeg uradi dobro djelo da pa će ga izbrisati. U sebi, nasebi hulukin hasen i prema ljudima se lijepo ponašaj. Dakle, ovaj hadis nam na tako lijep način i praktično pokazuje da u periodu života na Dunjaluku trebamo urediti tri relacije odnosa. Dakle, odnos prema Allahu, odnos prema ljudima i odnos prema samima sebi. Wa'afu anna od Allaha molimo oprost, jer e, i ovaj ajet upravo završava tom dovom. Dakle, Allahu oprosti nam ono što smo prema tebi pogriješili, jer mi smo bića koja imaju e, dakle e, određene vrline, ali i određene nedostatke i mahane. E, tako da e, mi od Allaha molimo oprost, jer Allah voli kada od njega molimo oprost. Allah zna da ćemo mi koliko god se trudili, da ćemo opet napraviti određenu grešku, da ćemo uraditi određeni grije, da koliko god da se trudimo nećemo biti toliko, jer jedino su meleki bezgriješni. Dakle, mi kao bića, kao ljudska bića neminovno griješimo. Ali trebamo priznati i tražiti oprost. I taj dio našeg iskrenog odnosa i obraćanja Allahu, Allah to upravo gleda i vidite, Allah zna i ono što javno radimo i ono što tajimo. Dakle, i ono što u sebi skrivamo, ono što najdublje, što je najskrivenije, Allah opet za to zna. Ali nas za to neće kazniti. Dakle, on zna to što mi pomislimo ali će nas pitati za ono što učinimo, što uradimo. Dakle, Allah zna naše najskrivenije misli, ali za misli nećemo biti odgovorni u onom smislu da ćemo biti kažnjeni ako smo imali ružne misli, nego koliko i na koji način smo te, te misli i, i, te želje kontrolisali i koliko smo dakle izgratili iskren odnos prema Allahu. I zato je, vidite, ova svijest o Allahu toliko bitna i takvaluk podrazumijeva i takila hajtu makunt, dakle boj se Allaha gdje god da si, to jest budi svjestan. I kad si na javnom mjestu i kada si negdje sklonjen, i kada si na ulici, i kada si na radnom mjestu, i kada te ljudi vide i kada te ne gledaju, znaj da te Allah vidi i da, da Allah uh, za sve što radiš zna i da ćeš za sve ono što budeš uradio i koliko trun dobra, bit ćeš nagrađen. Da ćeš to vidjeti. Ali ako uradimo i trun zla, da ćemo i to vidjeti. Dakle, da će nam sve biti pedočeno. I zato mi od Allaha molimo afije, podrazumijeva i zdravlje i svako dobro. Sve ono što je najbolje i oprost i, i zdravlje i svako dobro mi od Allaha, aselullaha Kad Allah, od Allaha molimo da ga trebamo moliti wafu anna da, da nam podari afijet i oprost i e, sve što je između nas i Allaha da nam to uzišeni Allah oprosti. A onda molimo i Allaha da nam popravi i naše odnose prema ljudima. لنا, da lana da taj dio jer vrlo je bitno da i sa ljudima, a, ako a, budemo uspostavili kvalitetne odnose prema ljudima, ako mi budemo sakrivali tuđe mahane i Allah će onda pokriti našu mahanu. A, ne trebamo uhoditi jedni druge je poslanik, ali se nam nas tome uči. Nažalost, danas isto kao da je došlo vrijeme da se ponašamo suprotno. Isto kao da nam je naređeno da mrzimo jedni druge, da ogovaramo jedni druge, da uhodimo jedni druge, da potvaramo jedni druge. A to je, vidite, strogo zabranjeno i kroz kuranske ajete i kroz hadise. Zato trebamo da Allaha moliti da pokrije naše sramote i da nam ne prikazuje to da da drugi ljudi vide šta je to što smo mi pogriješili, šta je to što smo mi e, kao, kao naš nedostatak e, pokazali našu slabost u životu i da Allah to sakrije pred drugim ljudima e, i da nam bude milostiv jer bez Allahove milosti ne bismo sigurno e, mogli da uspijemo u bilo čemu i na kraju van surna i pomozi nas protiv nevjerničkog naroda dakle da Allah svoju pomoć ukaže iskrenim vjernicima e, u odnosu prema onima koji negiraju istinu koji negiraju postojanje uzvišnog Allaha i poslanstvo njegovog poslanika sallallahu alihi veselam koji se bore protiv istine i mi od Allaha svakodnevno molimo da nam podari snage da mi budemo pobjednici u odnosu na nevjernički narod, na one koji čine ružna, loša i nevaljala djela koja uništavaju dakle, cjelokupni ljudski rod i sve one koji okružuju, ali ovdje dakle, i u odnosu prema iskrenim vjernicima. Tako da, da će ovaj dio borbe između dobra i zla ostati trajno do, do sudnjega dana. Dakle, mi treba da budemo svjesni da će e, dobro i zlo biti uvijek u, u sukobu. E, da Allah je stvorio sve u paru, dao je da imamo dan i noć, dao je da, da imamo zdravlje i bolest, dao je da imamo one koji vjeruju i one koji ne vjeruju i da e, oni nikada neće moći biti skupa u onom smislu, dakle da, da su to samo intervali, da li će biti periodi kada će se manje ili više razumijevati, ali da će uvijek nevjernici boriti se protiv vjernika, da će uvijek nastojati da utrnu u svjetlo pravoga puta i istine. A mi od Allaha molimo da nas pomogne na putu dobra. Jer e, dova je ta koja nam otvara puteve, otvara nešto što e, nismo ni bili svjesni da, da, smo u prilici u mogućnosti da, da učinimo. I e, ovaj kuranski ajet nas u stvari stalno motiviše, vidite da e, u dovi i ibade, dova je ibadet, dova je Allahu drago i ugodno dijelo. Ibadet je dijelo koje Allah voli i sa čime je zadovoljan, bilo da ga činimo javno ili tajno, bilo da je to dakle, govor ili, ili dijelo. Dakle, mi eh, treba da se trudimo da svakodnevno iskreno učimo dove. Mi u stvari i počinjemo svoj dan sa dovom. Zahvaljujemo Allahu što nas je oživio nakon što nas je umrtvio i iskazujemo da ćemo se njemu svi vratiti. E, završavamo svoje dnevne aktivnosti, odlazimo na počinak i e, kažemo u tvoje ime Allahu i umiremo i, i živimo. I ta stalna veza sa Allahom, stalna veza sa stvoriteljem i naše iskrene dove u stvari su e, vrlo bitan faktor koji e, nas usmjerava uvijek prema onome što je dobro udaljava od onoga što je loše i negativno, koji nas jača i snaži u svakom pogledu, a koji otklanja od nas sve slabosti. Jer e, Allah voli kad od njega tražimo, kad od njega molimo, za razliku od ljudi. Ljudi ne vole baš kad, kad se od njih nešto traži, a, a Allah voli kad od njega tražimo. Jer e, mi kažemo, fe innehu lajagfiru dhunove ila ent. Ko će nam drugi oprostiti Allahu grijehe ako nećeš ti? Dakle, niko nam drugi ne može oprostiti grijehe nego uzvišeni Allah. Ko je taj koji će nas uputiti mimo Allaha? Dakle, Allah je taj koji jedini upućuje, Allah je taj koji jedini oprašta grijehe. Allah je taj koji jedini daje, dakle, uspjeh sreću i i zadovoljstvo i na ovome dakle i, i milost na, na budućem i uspjeh na budućem svijetu tako da je ta čvrsta i jaka veza sa Allahom nešto što nas usmjerava da budemo evo u svakodnevnoj vezi sa našim stvoriteljem i u svakodnevnoj ishranoj komunikaciji, jer svaki dan je poseban, poseban dio stvorenja, dakle svaki dan je unikatan i jedinstven i svaki dan će biti ona jedna stranica našeg života. I u svakom danu ćemo mi ispisati određeni dio Dakle, svaki dan dobijemo kao čistu stranicu na kojoj onda ispisujemo ili dobro ili loše. Blago onome ko se trudi u skladu sa svojim mogućnostima, jer Allah nikoga ne opterećuje iznad njegovih mogućnosti. Dakle, kad mi radimo ono što možemo, Allah nam onda otvara i određene prostore i, i prostranstva za koja nismo znali da možemo doseći da do njih možemo stići. Dakle, naša je dužnost da radimo ono što mi možemo. I poslanik Aleyhisselam nas tu uči, dakle, izvršavajte, E, klonite se onoga što sam vam zabranio, a ono što sam vam naredio izvršavajte koliko možete. Dakle, što se tiče harama tu e, nema pitanja, dakle to možemo svega se kloniti, što je haram. Ali u činjenju dobra, tu se razlikujemo, tu nećemo svi moći isto raditi dobro. Neko je u stanju da uradi više dobra, nekome Allah podario više imetka, nekome Allah podario veću fizičku snagu, nekome je Allah podario veći intelektualni kapacitet. Razlikujemo se dakle u dobru. Koliko možemo e, od dobra uraditi? Neko može puno više, ali svako od nas treba da se trudi da u skladu sa svojim mogućnostima čini što više dobra. Naravno, evo, sve ove vaše savjete ćemo svakako uzjeti u obzir, pokušati svoj život balansirati i uskladiti sa onim kako to nalaže ančasni naš poslanik Mohamed, sallalahu alaihi wasallam. Ali, Efendija, zaista vam hvala na ovim možemo reći istrpnim odgovorima na ovim savjetima koje ste nam uputili i nadamo se da ćemo evo, od sutra svi biti bolji, da ćemo razumijevati na pravi način islam, da ćemo cijeniti ono što imamo i naravno da ćemo raditi ono što trebamo, a da ne, ne trčimo, ne letimo za onim što ne možemo. Allah ne zadužuje nikoga preko njegovih mogućnosti. Ukoliko budemo iskreni prema Allahu, iskreni prema sebi, i iskreni prema ljudima. Allah će nam olakšati da doista život na ovom svijetu bude ispunjen sa tako lijepim trenucima, pa makar i kad iskušenja raznih vrsta prolazimo, opet ćemo u njima osjetiti slast, zadovoljstva, jer znamo da je to od našeg stvoritelja. Dakle, ono što bih na kraju evo, volio da kao zaključak bude, da, da, o tome svi razmišljamo, Allah uzvišeni nam je odredio gdje i kada ćemo se roditi. Allah nam je odredio ko će nam roditelji i rodbina biti. To niko od nas nije mogao birati. Ali svako od nas je slobodan da izabere kakvim će načinom života živjeti i ko će mu bliski prijatelji biti i ko će mu životni saputnik biti. Dakle, ta sloboda našeg izbora je u stvari i temelj naše odgovornosti na, na sudnjem danu. Allah neće nikoga pitati mimo onoga dakle, što je on bio u mogućnosti. Vidite, Allah ne opterećuje nikoga iznad njegovih mogućnosti. Ali svako od nas treba da se zapita da li se ja doista ponašam i da li sam doista iscrpio sve ono što sam ja u mogućnosti. Što se tiče i materijalnog izdvajanja, što se tiče i tjelesnog ibadeta, što se tiče dakle i ovog dijela moralnog odnosa prema svima onima sa, sa kojima dijelimo dunjaluk. Svi smo mi slobodna bića koja Allah stvorio slobodnim, i ta sloboda je temelj naše odgovornosti na, na sudnjem danu. Ako zavolimo Islam, ako zavolimo Allaha, a ovaj kuranski ajet nas upravo usmjerava na to, da shvatimo da nas naš stvoritelj voli i da nas ne opterećuje iznad onoga što smo mi u mogućnosti, da nam ništa nije propisao u vjeri što je teško, da nam ništa nije propisao što ne možemo podnijeti. I namaz koji klanjamo, i pos koji postimo, i zekjat koji dajemo, i hač koji smo dužni jednom u životu obaviti, i sadaku koju udjeljujemo, i dobročinstvo koje roditeljima i rodbini i komšijama činimo, i lijepa riječ koju možemo da uputimo. Dakle, na prvom mjestu je da trebamo, i najbolji su oni koji i lijepom riječju i konkretnim dijelom pomažu drugima. Ali ako ne možemo materijalno pomoći nekome, onda makar mu možemo lijepu riječ uputiti. Ako ne možemo ni to onda poslanik Ali Selam kaže sačuvajte druge svoga zla. Nemojte nikome činiti zlo i zato ćete biti nagrađeni, imat ćete dakle, vrijednost sadake. Pogledajte, niste uradili ništa ni od dobra, ali niste uradili zlo. Samim tim što niste nikome uradili nikako zlo, imat ćete za nagradu. Zato molim Allaha da nam svima oprosti, Amen. da na, sakrije i pokrije naše sramote i da nam svima bude milostiv i na Dunjaluku i na Ahiretu i da nas pridruži iskrenim vjernicima, vjerovjesnicima, šehidima i dobrim robovima na sudnjem danu. Amin. Amin. Ali Efendija, zaista vam se od srca zahvaljujem i naravno nastavit ćemo ovaj serijal. Rado ćemo vas ponovno ugostiti. Hvala vam. Poštovani gledalci, vama hvala za pažnju. Hvala vam što nas redovno pratite. Ovo je bilo još jedno izdanje u serijalu Islam i život. Govorili smo o temi Allah ne zadužuje nikoga preko njegovih mogućnosti. Vi naravno ostanite uz program televizije 5, neka vas prati. Allahov blagoslov i sreća. Esselamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.